Bravo yapıyor. Bravo. Dobar, dobri ljudi, Benvemi ga ljuti. Danas smo se našli ovdje da pričamo o jednoj biljčici. Ovako je izgleda. Stavit ću vam i sliku. Da vidite, znači riječ je o, to neki ljudi nazivaju divlji ječam, stoklasa ili latinski Hordeum spontaneum, da, latinski. Uglavnom, šta se događa? Ova biljka je rođena za nanijeti štetu našim kućnim ljubimcima zbog svoje građe. Znači, vrh je drvenast i tvrd, a prema iza se širi u krilca koja su pokrivena tim nekim sitnim dlačicama. Probat ću ovdje demonstrirati, znači kako samo na bilo kakav podražaj ona se kreće prema naprijed. Šta se događa? To psu vrlo često zna uletiti između prstića i ovdje gore. Zato pregledavajte svoje pse nakon šetnje. Isto se zna to desiti da mu uđe i uho, pa je to isto problem. Znači, ako ne nađemo na vrijeme tu travčicu, ona se može, znači, zabiti našim psima i onda se stvara velika oteklina puna gnoja. Znači, zna se desiti da, znači, nakon te upalne reakcije, ako na vrijeme ne reagiramo, da ta travčica može otići uz nogu psu i do nekoliko centimetara. Znači, ako bi, recimo, travka psu ušla u uho, prvi znak koji ćete primijetiti kod psa je da naginje, znači, glavu na tu stranu u kojem uhu mu se i nalazi. Travka, nažalost, zna duboko ući u sami taj vanjski sluhovod i zna doći do samog bubnjića, tada je potrebna intervencija veterinara. Zna se, nažalost, dogoditi da vlasnici ne prepoznaju šta se događa, pa tek nakon 3-4 dana posjeti veterinara, tada je već taj ušni kanal pun gnoja, pa je onda i veterinaru puno, puno teže to odstraniti. Znači, prilikom intervencije veterinara, ako je pas manji pa ga se može držati, onda to prolazi bez anestezije. Međutim, ako je neka riječ o nekoj većoj pasmini koju se ne može tako primiriti, onda se, nažalost, mora primijeniti anestezija ili sedacija. Osim na ta opisana mjesta, znači između prstiju i u uho, ta se travčica može zavući bilo gdje kod psa. Najosjetljivija mjesta su prepone i pazusi, jer je tu koža najtanja i najmekša. Znači, osim što su, eto tako, te biljčice prostranjene po cijeloj livadi i šumi, najčešće izbjegavajte mjesta gdje je ta pokošena trava, a da nije, znači, pokupljena. Ares, si ti lud. Možda ste i vidjeli, eto, neke manje pasmine poput nekih kokera koji imaju one, pa nazovimo to, ko vaterpolisti, one kapice na ušima. Eto, to je dobra prevencija i uglavnom pazite na svoje kućne ljubimce. Sve što možete napraviti da spriječite bilo kakve njihove ozljede. Eto, kažem, nije rijedak slučaj da se upravo tako nešto dogodi, da se zabije u psa ta biljčica i napravi mu štetu. Htio bih još napomenuti da dolaze ti vrući dani, sparni. Fujto! Fujto! Znači, dolaze ti vrući sparni dani, jako je vruće, redovito mijenjajte vodu svojim kućnim ljubimcima, neka voda uvijek bude svježa, nebitno da li se pas, odnosno voda, nalazi u stanu, u kući ili vani, redovito mijenjajte vodu da im je uvijek svježa i probajte ne izvoditi ih kad je najveća vrućina, pogotovo po nekim asfaltiranim područjima, jer taj beton se jako ugrije. Ako je vani 30 stupnjeva, taj beton je 60 i to jako može povrijediti njihove capice, odnosno jastučiće. Ako ih možete rashladiti, kao što je to ja radim sad s Aresom, možete ih bučiti u neku rijeku, more. Uglavnom, probajte te neke veće aktivnosti raditi u jutarnjim satima ili, eto, kasno poslijepodnevnim, večernjim. A preko dana nek vaš pas uživa, ako može pod klimom još bolje, ako ne, eto, možete lako u hladu uz neku rijeku ili more i rashladiti. Lijepo, idemo sjeti kupa dalje. Može. Ništa, hvala vam svima na podršci i do gledanja. Ćao.
Evo se malo... Gdje ćeš ti sve? Snimaj! Gdje si ti došao? Vidite koliko je jaka struja da je uvukla s kopna. S kopna mi je struja uvukla. Može? Padam! Evo! Pad! Samo se pusti do tamo. Pa da, ja ću rekim. Evo, na mjestu. Evo, puži! Uspjela sam. Vidio, vidio ko vuči. Ode ti ja. Dječu? Di, do Siska. Bajma, leee! A šta ti ljaljaš? Aresinjo? Fita! Ajde, sura boja, dođi vam sura moja. Sve ja, možete se malo... malo. Uzim... Ares! Fuj! Uzmimo lopticu. Tu daj, tu. Pusti. I baci je meni. Pusti! Stipu. Baci mi je meni. Tako je, to sko. Di je curevo? Di si ti? Dođi. Bravo curevo, di si curevo. Bravo curevo. I na zadnjim nogama. Bravo cura moja, bravo ljepo, bravo, bravo. Ne možeš ti prijat ovdje. Ježi vani jebo. Šibaj vani, šibaj, šibaj. Dođi, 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 dođi. Dođi. Bravo, bravo. Dođi. Šibaj, bravo. Sad zadnjim nogama se dupi. Dođi, Ares. Na. Šibaj, šibaj. Dođi ljepo. Bar plana voda je. Da je bar more. Ne! Ne! To, to, no, Rokina. Da je bar plano svi more, da mu te uši malo. Svi se mikri osim tebe, Kalena. Iz roka. E, gdje ćeš ti? Aj ti van. A? Aj ti van. Neće ne. Aj van. Ko? Ti. Zašto? Zašto ne? Zašto da? Pa tako. Šibaj, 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 šibaj. Bravo, kači. Bravo, ljep. Se kupam. Evo tebi, Loks. Ne. Da. Nemoj, doći će van. Pa da, da dođe van. E, i on se umorio, vidiš. Znači, uspjeli smo uloviti srnu, ne znam koliko se dobro vidi, tu nam je srna i sad ne znam da li da pošalje Marese da je dovede ili... Evo je tu. Ćemo ići po srnu, Ares. Sjedi. Ćemo ići po srnu, a? Ti srna. Gdje je srna? Eno je tamo. O. Eno srne. Ovdje je srna. Gdje je srna? Nestala nam je. Ovdje. Ares, ništa od gulaša. A? Baš tebe briga. Drži, drži. Boriš se s nekakvom mušca, šta bi je vezano.
Se non, ne mora tamo.